svakodnevno, pa neposredno nakon održavanja javne tribine ovdje u Mostaru, gospođa Žetnova, možete ju još jednom pozdravljamo. Evo, ono što je kratak komentar, ostat u našem posjeta u Mostaru, skoro vidjeno danas te spolu posjeti jednu predavanu prigodnicu učilišta, sam se ovdje, pa evo, kako su vaše mi drago da imam priliku biti u Mostaru. Za ovaj referendum je 6 puta više državljana Republike Hrvatske koji žive izvan Hrvatske glasovalo nego na referendumu u ulasku u Europsku uniju. Mislimo da su time pokazali da su jako važne teme braka i obitelji. Zato mi je bilo jako drago doći na filozofskom fakultetu. Smo imali tribinu gdje smo isto tako imali priliku čuti različite argumente i malo detaljnije o koracima inicijative, kako je organizirana i kako je koncipirana kao oblik društvenog zagovaranja. Evo ovdje je bila tribina u Kranjevačkoj crkvi. Mislim da je jako mi drago da sam imala bila je evo skoro dana što je jako lijepo i za vidjeti sigurno. I to pokazuje da ljudi dijele ovu zajedničku temu, braka, djece, obitelji, da im je važna i da nam je svima važna i evo drago mi da smo se uprije imali priliku o tome razgovarati. Evo nas mnogo kako još samo reći vezano za dalje inicijative vaše. Mi smo sada pokrenuli portal, zove se Narod.hr. Rekla sam već da imamo nekoliko još tema vezanih za medije i sada smo isto tako vezani za organiziranje simpozije vezan za obitelj, način na koji se kroz zakone, poreze i različite političke mjere može jačati položaj obitelji u društvu. Tako da evo imamo puno ruke posla. Isto tako, slučajno vašim darima na razlogu s tim aktivnostima i doći ćemo u Mostar. Hvala vam, pozdrav vašim čitateljima. Hvala.